Iako se očekivalo da će Bosna i Hercegovina do kraja godine prikupiti 117 milijuna maraka manje prihoda od carina i to zbog primjene privremenog sporazuma između Bosne i Hercegovine i Europske unije, ti gubici će ipak biti mnogo manji i iznosit će oko 60 milijuna maraka primjena spomenutog sporazuma teče od jula. Od 1. januara možemo očekivati i dalje smanjenje carina za oko 11.000 proizvoda iz Europske unije, kao i potpuno ukidanje na uvoz novih automobila i tehničkih proizvoda. Ukidanje carina, slobodno kretanje roba, usluga i kapitala, uslov je za integraciju naše zemlje u Europsku uniju. U udruženju poslodavaca Bosne i Hercegovine kažu da će primjenom privremenog sporazuma između Bosne i Hercegovine i Europske unije privrednici u našoj zemlji biti suočeni sa nelojalnom konkurencijom s obzirom na to da ne postoji institucije za kontrolu kvaliteta. Smanjenje carina će već u razgovoru na DHEC-u. Evo da mi smo svjedoci da kako puno proizvoda koje mi i u proizvodi su prisutni u našim trgovinama. Međutim, u tim stvari, na Bosni i Hercegovini, ja sam svjedočno ponosno bio u prošlom mjesecu u Crnoj Gori i u njim supermarketima sam od naših proizvoda našao samo fiolete kamarata za obličanje suza, što je na više naših proizvoda u njim trgovinama. I dok privrednici Bosne i Hercegovine ne uspijevaju da prodru na nova tržišta, pokrivenost uvoza izvozom u proteklom periodu je smanjena ispod 40%. Vrijednost uvoza je neuporedivo veća od vrijednosti izvoza što vodi u osiromašenje ekonomije. Bosna i Hercegovina suficit ostvaruje samo sa Crnom Gorom i još nekoliko zemalja, a sa najvećim partnerom kao što su Hrvatska i Srbija bilježimo deficit. I ovo je godin smatavljeni nepovodni tendovi prema vanjsko-trgovinske razmjene, tako da i već primjen taj veliki pad deficita koji će do kraja godine dotići, a možda i premašiti da bi jedan to 10 milijardi monetarnih maraka, dok u idućoj godini koji budu nastali isti trendovi, on bi mogao biti čak i 12 milijardi ili još bolje od toga. Kako će se primjena pomenutog sporazuma odraziti na budžet Bosne i Hercegovine i na prihode koje prikuplja uprava za indirektno oporezivanje, mi smo uspjeli saznati jer su u upravi bili za uzeti sastancima. Europska komisija je ocijenila da primjena privremenog sporazuma teče po planu. Činjenica da se na ovaj način kroz sporazum za stabilizaciju i pridruživanje što sada ima novi trgovinski režim, čini Bosnu i Hercegovinu objektivno atraktivnom za ulaganje iz država koje nisu članice Europske unije. Početkom 2009. godine na snagu bi trebao stupiti i zakon o akcizama. Ukoliko prođe parlamentarnu proceduru, ovim zakonom se povećavaju akcize na luksus kao što su cigarete, alkohol i kafa i to za 50%. Europska komisija je kao preliminarno utvrđeni datum potpune liberalizacije trgovine postavila 1. juli 2013. godine.